Bog svima. Sklop ovog videa pozabavit ćemo se Scratch karticom Spin. Zadatak kartice je da, kada mišem kliknemo na slovo, ono se okrene udesno za 180 stupnjeva. U prvom koraku trebamo dodati lik slova B. Otići ću u projekt, kliknuti na gumb odaberi lik, odabrati kategoriju slova i pronaći naše slovo B. Nakon toga trebam dodati ove naredbe. Prva naredba se nalazi u kategoriji događaj i zove se kada je lik kliknut. Nakon toga ću otići u upravljanje i odabrati naredbu ponovi, stavit ću ispod kada je lik kliknut. I konačno otići ću u kretanje i odabrati naredbu skreni 15 stupnjeva. Umjesto 15 stupnjeva stavit ću 18 stupnjeva. Sada kada kliknem na slovo B, ono će se okrenuti za pola kruga, odnosno za 180 stupnjeva. Ako još jednom kliknem, vratit će se u početni položaj. Što imamo ovdje? Znači, prva naredba kada je lik kliknut kaže sve naredbe koje imamo ispod nje izvršit će se kada kliknemo na lika kojem te naredbe pripadaju. Zatim imamo naredbu ponovi. Ona sve naredbe koje stavimo unutar nje ponovi zadani broj puta. U ovom slučaju ponovit će 10 puta. To se u programiranju zove petlje i dosta je zgodno kada neku stvar moramo više puta napraviti. Znači, umjesto da nanizamo 10 blokova, skreni 18 stupnjeva, mi stavimo ponovi 10 i unutar njega samo jednu naredbu skreni 18 stupnjeva. I konačno imamo naredbu skreni 18 stupnjeva, odnosno neki zadani broj stupnjeva. Ona lika okreće u ovom slučaju u desnom smjeru. Imamo i naredbu skreni lijevo 15 stupnjeva. Također imamo i naredbu okreni se u smjeru 90. Znači, ako kliknemo ovdje, otiče lijevo 15 stupnjeva. Ako kliknemo okreni se u smjeru 90, vratit će se u početni položaj. Naš lik u početku kada ga stavimo ima smjer 90. To možemo vidjeti na ovome mjestu. Mi kada mijenjamo to, ta se vrijednost mijenja. Recimo, trenutno je 45, ako kliknem još jednom, past će na 30. Znači, ako idemo lijevo, ona se smanjuje. Također, ako kliknemo ovdje, možemo vidjeti smjer trenutni našeg lika. Ovo je inače smjer, osim što zadaje položaj lika, koristi se i kod njegova kretanja. Znači, imamo naredbu idi 10 koraka ili koliko mi već zadamo i kada kliknem na nju, lik će se pomaknuti u smjeru kojem se nalazi trenutno. I sad recimo ako skrenem za recimo 90 stupnjeva, stisnem tu naredbu, vidite sad on se kreće u ovome smjeru. I kad kliknem na idi 10 koraka, on se pomakne u smjeru ove strelice. Osim ove naredbe okrene se u smjeru koje želimo, 90, možemo staviti 180, će ovdje nam lijepo pokaže u kojem će se smjeru okrenuti. Evo recimo stavit ću 45. Vidite strelca kako ide, kliknem i vidite ovdje ista ta strelca. Znači, osim pomoću naredbe, to možemo i ovdje izravno mijenjati. Znači, da odaberemo kut koji želimo. Isto tako ovdje možemo definirati način ponašanja lika. Trenutno lik se okreće sa svojim smjerom. Mi možemo staviti drugu stvar, da se okreće samo lijevo ili desno. Znači, kad je smjer na desnoj strani, lik će gledati desno. Kad je na lijevoj strani, lik će gledati lijevo. I konačno imamo treću stavku bez okretanja. Kada kliknemo na nju, sam lik se ne okreće, bez obzira koji mi smjer odabrali. Ali i dalje će ići u tome smjeru koji odaberemo. Tako. Ovdje možda još dodao, znači, ova naredba kad je lik kliknut. Znači, dogodi se kada kliknemo na lika. A ovaj lik ima i praznine. I recimo, ako ovdje kliknem, ništa se ne dogodi. Zato što je lik samo ova zelena crta i, mislim, ovaj bijeli dio. Znači, to isto treba uzeti u obzir kod likova. Ako imaju nekakvu prazninu unutar sebe,
klik tu ne prolazi.